Dobra večer, gospođe i gospari. Zahvaljujem na vašem dolasku povodom otvorenja izložbe Nije on kriv, on je slikar, autorice muzejske dokumentaristice Umjetničke galerije Dubrovnik, Marijete Radić, koju ovim putem srdačno pozdravljam. Izložba Nije on kriv, on je slikar dokumentarnog tipa, upravo govori o životu i dijelu velikana dubrovačkog i hrvatskog slikarstva Đuru Politiki i upravo ovom izložbom kao uvertirom u nadolazeću retrospektivnu izložbu Đuro Politika kojom obilježavamo 100. obljetnicu od rođenja autora. Iz tog razloga smo upravo odlučili u prostoru ateljera Politika, u prostoru u kojem je autor neumorno stvarao, u prostoru koji je bio nezaobilazan put za druženja i razgovora o umjetnosti, gdje su mnogi brojni poznate zapravo ličnosti i umjetnici dolazili i obilježili trenutke Đurovog života. O svemu tome kroz istraživački rad i kroz izradu dokumentarnog filma radila i zaslužna je naša muzejska dokumentaristica i ujedno večerašnja kustosica ove izložbe Marijeta Radić. Izložbu također prati deplijan koji ćete moći na pultu preuzeti prilikom odlaska. Također čestitke autorici na izložbi, čestitke i zahvala svima koji su doprinijeli realizaciji ove izložbe, posebice našim muzejskim tehničarima, PR službi i našoj Ivoni Šimunović koja je sudjelovala također u postavu izložbe zajedno sa kustosicom. Evo, ne bi više duljio i prepustio bi riječ kustosici Marijeti Radić. Dobra večer svima. Hvala vam na podršci. Ne mogu vam opisati koliko mi je srce veliko i koliko sam uzbuđena što ste svojim dolaskom u ovako velikom broju uveličali otvaranje moje prve, ali za galeriju jedne od mnogobrojnih izložbi koje su se otvarale od 1945. godine od kako postoji Umjetnička galerija Dubrovnik. Večerašnja dokumentarna izložba nosi naziv Nije on kriv, on je slikar. Mislim da bi bilo u redu od mene odmah na samome početku objasniti ovaj intrigantni naziv. Zašto nije on kriv, on je slikar? Zato što sam u brojnim razgovorima koji sam vodila sa nasljedovateljicom dokumentarne ostavštine, gospođom Majom Nodari, saznala jako puno detalja o životu umjetnika Đura Politike. Jedan od njih koje je ona podijelila sa mnom bio je i taj da Đuro Politika nije patio od formalnosti. On je bio iznimno društven, što se itekako vidi iz ove izložbe, ali nije patio od toga da bude u odijelu, dapače toga je uvijek živciralo. Tako je prilikom otvaranja jedne izložbe on obukao svoju najdražu polo majicu. Naravno da je to razbjesnilo njegovu suprugu Miru Politika i ona je zato i izgovorila svoju rečenicu: po njemu ne bi trebalo ništa, nije on kriv, on je slikar. I meni se to učinilo kao sjajan opis i jedan rezime samog Đura Politike. Ovo nije izložba o slikarstvu, ovo je izložba o Đuru Politiki kao slikaru i kao čovjeku prvenstveno. Ja se nadam da ćete kroz ovaj bogati pregled fotografija koji je samo dio izbora iz bogate dokumentarne građe koju je vrijedno i marljivo sakupljala njegova žena Mira, moći pratiti ne samo njegov životni, nego njegov slikarski razvojni put. Na ovim zidovima možete pratiti samo rođenje i njegov život na Bosanki koju je iznimno volio i koju se uvijek vraćao. Zatim ovaj ovdje zid će vas podsjetiti na Miru, njegovu ženu koja je familijarno zvana Mima, jer naime Maja Nodari koja je bila njezina nećakinja nije mogla izgovoriti Mira pa ju je nazivala Mima. Tu je i Miki, naravno, crna beštija koja je redovito obitavala u ovim prostorima i koja je česti motiv na njegovim slikama. Također, atelje, ovaj prostor je bio jedno mjesto susreta. Sudeći po ovim tamo bocama, reklo
Reklo bi se da je bilo vrlo živo ovdje, međutim sam Đuro Pulitika nije pio, dapače, rado je okupljao ljude oko sebe koji su često mu donosili i vino i šampanjac i razne likere kako bi uživali u ovome magičnom prostoru. Zato je atelje mjesto susreta, ono što je ono i večeras za sve nas. Također možemo pratiti njegov slikarski razvojni put s obzirom na fotografije koje svjedoče otvaranje izložbi ne samo u Hrvatskoj, nego u muzejskim galerijskim prostorima diljem inozemstva. Htjela bih objasniti i reći par riječi o Pulitikinim izrekama koje se nalaze na zidovima koje smo izdvojili. Zašto neke imaju u potpisu Pulitika, a neke imaju u potpisu Đuro? Zato što ove koje imaju u potpisu Đuro su ono što je esencija Đura. To je ono što je mogao izgovoriti samo on. A ove što ispod njih piše Pulitika, to je nešto što bi moglo se provući kao neka univerzalna istina. Iz tog razloga sam na taj način pristupila prikazivanju tih izreka. U ove dvije velike bijele vitrine u jednoj možete pogledati brojne kataloge koji svjedoče 40 pojedinačnih i preko 200 skupnih izložaba koje je otvarao, kao što sam prethodno rekla, i u Hrvatskoj i u inozemstvu. I naravno onaj osobni moment koji se nalazi u ovoj ispred mene bijeloj vitrini, koja svjedoči o važnosti Đura Pulitike ne samo za Dubrovnik, nego za Hrvatsku, a i šire. Naime, tu ćete vidjeti kako je Đuro bio tema jedne osmosmjerke. Vidjet ćete i pjesmu koju mu je povjesničar umjetnosti Igor Zidić posvetio nakon što je otvorio veliku retrospektivnu izložbu 1982. godine. A ono što me posebno dotaknulo, pripremajući ovu izložbu više mjeseci, je naravno su njegovi osobni momenti. To je jedna crvena bilježnica tvrdih korica koja se otvara na jednoj pjesmi, a s druge strane stoji jedan popis svega onoga kako je on doživljavao čovjeka i na koji način čovjek može biti. Da ga možete prepoznati dobrog čovjeka na način kako sjedi, kako jede, kako se druži, ali ono što me posebno fasciniralo i što možete vidjeti u dokumentarnom filmu koji je prateći dio ove dokumentarne izložbe je i popis preko više od 30 vrsta ptica koje on gledao na svojoj bosanki. Večerašnja dokumentarna izložba je ujedno i premijera za 30-minutni dokumentarni film čija sam autorica i koji sam snimila zajedno sa snimateljem Tonijem Miletićem, kojem u ovom sada želim trenutku reći neizmjerna hvala na strpljenju, na znanju, na idejama, na svemu onome što mi je pružio dok smo stvarali ovu jednu 30-minutnu priču. Film ćemo pustiti nakon što svečano kažemo da je izložba otvorena, moći ćete ga pogledati. Znam, traje 30 minuta, ali s druge strane vjerujem da je ovo mjesto na koje ćete se rado vratiti i uzeti si vremena i poslušati priče koje su ovaj film oplemenile. A te priče su tu zahvaljujući Franu Cetiniću, Maji Nodari, Antunu Karamanu, Carmen Gagro i Ivani Petra Jelača, koji su zbog toga što su bili njegovi prijatelji, a ujedno i obitelj, dali obola cijeloj toj priči i prikazali nam Đura ne kao slikara, jer prikazali su ga kao čovjeka. Možda je to jedan rezime cijele te priče u samome uvodu filma koji počinje na način da su mi svi dok sam ih intervjuirala trebali odgovoriti na jedno pitanje, a to je bilo opišite Đura u 3 riječi. I ono što me u jednu ruku iznenadilo, a s druge strane nije, nakon što sam prošla kroz cijeli njegov životni put od 85 godina, jest da su za Đura Pulitiku svi rekli jednu riječ, a to je da je Đuro bio iznimno dobar čovjek. Tu se nalazi jedno platno koje ne smijem zaboraviti spomenuti. Izvukli smo ga iz njegovog radnog prostora. To platno simbolizira momente u kojima nije sve bilo idealno za slikara koji je uselio u ovaj prostor 1961. godine. Što se stvarno događalo možete pročitati naravno
u Legendi. Ja vam želim da uživate u večerašnjoj izložbi. Za sva dodatna pitanja stoji vam na raspolaganju i još jednom od srca hvala svima koji su omogućili da ova izložba bude večeras ovdje otvorena. Ponajviše ravnatelju Tonku Smokvini koji je nesebično podržao sve moje ideje i pomogao da ovo sve večeras ugleda svjetlo dana, to jest večeri. Hvala velika i tehničarima, Toniju i Željku, jednako tako hvala i Vedranu, našem kućnom meštru i naravno velika hvala svim mojim kolegama, mojoj obitelji i mojim prijateljima, a naročito bih htjela zahvaliti mojoj kolegici, ali prvenstveno prijateljici Ivoni Šimunović, bez koje jednako tako ovo ne bi toliko dobro imalo jedan taj poseban, ja se nadam, touch. Evo, hvala vam još jednom na dolasku, uživajte u izložbi. Hvala.